Da smo prenormirana i skupa zemlja, to već i vrapci na grani znaju. Da sve što možemo, volimo zakomplicirati kako bi neki mogli loviti u mutnom, a vjerujem da je ovaj izraz upravo prigodan za temu današnje presice, isto tako nije neka novost. Pa tako znamo da u Hrvatskoj nije lagan pothvat otvoriti tvrtku, poslovati, školovati se ili jednostavno preživjeti. No da sam vam rekao da je komplicirano i skupo biti ribić ili pecaroš, kako bi rekli u mom kraju, sigurno mi ne bi vjerovali. Ali to je upravo tako. Naime, uživanje u prirodi uz vodu će vas, recimo u mom gradu Osijeku, koštati 127 eura godišnje. U tu cijenu ulazi ribički ispit, identifikacijska isprava ribiča, godišnja ribolovna dozvola, čija cijena varira, dakle može biti i skuplja, i vrijedi kalendarsku godinu bez obzira kad je kupili, i članska iskaznica. Naravno, to su vam troškovi bez opreme i pribora koji će vam također biti potreban, samo usporedbe radi, štap vas može koštati od 50 eura na više. Ni nakon svih tih troškova opet ne možete ribariti na miru. Već vam treba mapa svaki put kada idete u ribičiju. Zašto? Zato što sa 80 eura koje platite dozvolu u Osijeku ne možete riboloviti recimo u Baranji. Dakle, doslovno s druge strane Drave. Ili otići na Staru Dravu, dakle koja je isto u Baranji i tradicionalna je jedna od omiljenih destinacija osječkim pecarošima. Niti u ostalom na bilo kojem drugom području, osim onoga za koje ste kupili dozvolu od pripadajućeg ovlaštenika ribolovnog prava, u mom slučaju, dakle ako sam iz Osijeka, ribolovne zajednice športsko-ribolovnih udruga Osijek. U Osječko-baranjskoj županiji samo postoji 6 ovlaštenika ribolovnog prava. U cijeloj Hrvatskoj 127. Tako da, u sve troškove koje sam spomenio, ako želim riboloviti izvan Osijeka, primjerice preći s druge strane Drave u Baranju, to će me veselje koštati dodatnih 80 eura. Ako želim otići loviti na neko od jezera ili bajera Đakovačkog kraja, to će me koštati još 120 eura. Ako želim loviti na području Kopačkog rita, moram platiti između 66 i 160 eura, ovisi u kojem dijelu Kopačkog rita želim loviti. I tako dalje, i tako dalje. Ono što na kraju mogu reći samo, skupo li je ribić biti. Svi ovi silni troškovi ja nisam se ni maknio iz male Osječko-baranjske županije. Zašto je tome tako? Zašto Ministarstvo poljoprivrede godinama dozvoljava ovakav kaos? I kome taj kaos, odnosno taj lov u mutnom, odgovara? Budući da se ministarstvo oglušilo na moje pozive da se ovako stanje promijeni, najavljujem da ću u saborsku proceduru poslati izmjene i dopune zakona o slatkovodnom ribarstvu sa 3 cilja. Prvi je, kupnjom jedne ribolovne dozvole možete rekreativno riboloviti na svim otvorenim vodama, odnosno tekućicama u Republici Hrvatskoj. Dosta je birokratizacije, komplikacija i debele naplate uživanja nečega što bi trebalo biti zajedničko dobro. Ovdje još jednom naglašavam, ovo se tiče prije svega ribolovaca rekreativaca koji su do sada morali plaćati silne naknade ili kupovati dnevne dozvole da bi ribarili na otvorenim vodama, dakle tekućicama, izvan svog domicilnog kraja. Zatvorene vode, točnije jezera, ribnjaci i bajeri, ostaju u zasebnom režimu, budući da ih treba održavati, poribljavati, brinuti se o pristupu itd., te se lov na njima plaća ovlašteniku ribolovnog prava koji njime gospodari kroz članarinu ili dnevnu dozvolu kao što je bilo i do sada. Drugi cilj je, najmanje područje ovlaštenika ribolovnog prava je županija. Kako sam prije spomenuo, u Hrvatskoj ima 127 ovlaštenika koji gospodare vodama, brinu o njihovom održavanju i ubiru članarinu i naknade. Ovoliki broj ovlaštenika je neodrživ. Financijski se slama preko leđa malih rekreativaca, a mislim da o efikasnosti i ne moram posebno govoriti. Stoga bi u prijedlogu izmjena i dopuna zakona broj ovlaštenika ograničili na 21, točnije svaka najmanje područje ovlasti bila bi županija. I treći cilj je jasno razgraničiti sportski i rekreativni ribolov. Nedopustivo je da rekreativni ribolovci financiraju sportski ribolov, tako što ne postoji niti u jednom sportu. Stoga je u ovom slučaju također potrebno napraviti jasno razgraničenje i osloboditi rekreativce svih najpotrebnijih nameta. Zašto bi rekreativci plaćali troškove natjecanja, suđenja i svih ostalih troškova koji idu uz profesionalni sport? Treba razdvojiti ribolovni i športsko-ribolovni savez, jer oni okupljaju posve drugačije ljude s drugačijim željama i prioritetima. Na kraju pozivam sve zastupnike i zastupnice, kako iz oporbe, tako i iz većine,
da podrže ove izmjene i dopune zakona kada se nađu pred njima, da njime ispravimo nepravedno i nelogično ubiranje nameta od rekreativnih ribolovaca i omogućimo svim našim pecarošima da legalno i bezbrižno idu u ribolov bez mape i stresa, baš kakav bi rekreativni ribolov i trebao biti. Evo, hvala vam toliko od mene po temi. Ako imate još pitanja vezano s temu ili izvan, na raspolaganju sam.